Pozdravljam sve prisutne. Ja sam Draženka Tenšek, pomoćnica ravnateljice za sestrinstvo Doma zdravlja Zagreb Centar. Čast mi je i zadovoljstvo da radom svoga Doma zdravlja predstavim primarnu zdravstvenu zaštitu. Dakle, primarna zdravstvena zaštita je prvi kontakt stanovništva sa zdravstvenom zaštitom. Ona se odvija tamo gdje ljudi žive, rade i gdje se školuju. Ta zdravstvena zaštita podrazumijeva sveobuhvatnu zdravstvenu skrb, znači postupke preventivne i kurativne, zdravstveno prosvjećivanje te suradnju sa svim organizacijama i udrugama koji sudjeluju znači, u provođenju zdravstvene zaštite stanovništva. Ovaj slajd ovdje znači, prikazuje primarnu zdravstvenu zaštitu i znači, sve sudionike koji ju provode. Ta suradnja je neophodna za kontinuirano praćenje zdravstvenog stanja stanovništva. Dom zdravlja ima središnju ulogu u koordinaciji i kontinuiranosti provođenja zdravstvene zaštite. Ispričavam se. Sukladno Zakonu o sestrinstvu, provođenje zdravstvene njege mora se temeljiti na potrebama stanovništva, a u skladu sa planom i programom mjera zdravstvene zaštite. To je svakako pružanje zdravstvene skrbi sukladno potrebama i očekivanjima korisnika, trajno usavršavanje u skladu sa razvojem moderne medicine, integracija suradnje unutar primarne i uključivanje u sekundarnu zdravstvenu zaštitu, te okupljanje svih dionika u pružanju zdravstvene zaštite, znači nastavno na onaj slajd prije gdje se opisuje suradnja primarne zdravstvene zaštite sa svim dionicima unutar zdravstvenog sustava. U današnje vrijeme teško je sprovesti evaluaciju kvalitete zdravstvene skrbi. Znači, ona se može provoditi jedino kontinuiranim praćenjem zdravstvenog stanja stanovništva. To znači prikupljanjem podataka na nacionalnoj razini i povezivanjem svih sudionika, subjekata koji sudjeluju u zdravstvenim poslovnim procesima. To znači pružanje usluga na svim razinama zdravstvene zaštite, Ministarstva zdravlja, Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, Gradskog ureda za zdravstvo. Upravljanje podacima dovodi do unapređenja, provođenja i praćenja zdravstvene zaštite, zdravstvenog stanja stanovništva, financiranja zdravstvenih usluga te ukupne zdravstvene potrošnje. Dom zdravlja Centar znači je nastao 1953. godine spajanjem 6 domova zdravlja. Ovdje vam je na ovom slajdu znači prikazana zdravstvena zaštita unutar Doma zdravlja. Sa desne strane su timovi primarne zdravstvene zaštite, sa lijeve strane su timovi specijalističko-konzilijarne zdravstvene zaštite. Dom zdravlja djeluje na 63 lokacije, ima 863 zaposlenika. Svaki ovaj tim prema pravilniku ima ugovorenu jednu medicinsku sestru na jednog liječnika. 52 patronažne sestre djeluju na 29 lokacija Doma zdravlja na geografskom području od 5100 korisnika. Od svih ovih timova 336 je medicinskih sestara, 7 diplomiranih medicinskih sestara, 61 prvostupnica. Zajedničkom suradnjom svih tih timova Doma zdravlja u suradnji uz podršku ravnateljstva Doma zdravlja organizirali smo niz javnozdravstvenih akcija u svrhu poboljšanja zdravstvenog stanja naših korisnika. To su svakako, moram naglasiti da je Dom zdravlja
centar referentno mjesto u području aktivnog i zdravog starenja. Sudjeluje u nizu projekata, nastavna je baza srednjih škola, veleučilišta, sveučilišta. Tu su organizirane 15 grupa na 15 lokacija, 15 grupa za potporu dojenja, baby handling, odnosno pravilno postupanje sa djecom na 2 lokacije, klubovi kroničara. Dakle, rade se i izrađuju preventivni paneli u suradnju sa timovima obiteljske medicine, trudnički tečaji, savjetovalište za prehranu grada Zagreba koje smo osnovali, te smo aktivni znači u mreži zdravih gradova i u niz javnozdravstvenih akcija koje provodimo zajedno sa gradom Zagrebom. U Domu zdravlja centar medicinske sestre su u fokusu problema kao profesionalci, znači koji identificiraju pacijentove prisutne i potencijalne potrebe. Sestre u procesu svoga rada kvalitetni su i bitni članovi medicinskog tima koji vode, organiziraju rad sukladno svojim kompetencijama. Kroz dugogodišnji rad usavršavaju svoje vještine, svoja znanja, međusobno izmjenjujući iskustva i načine rješavanja problema. Kao pomoćnica ravnateljice za sestrinstvo mogu sudjelovati u osnaživanju timova, to na način poticanja međusobne profesionalne suradnje, razvijanje korektnih odnosa kroz učenje komunikacijskih vještina, vođenje, organiziranje, delegiranje posla sukladno kompetencijama, kroz stručne sastanke, razvijanje postupnika, uvažavanje tuđih stavova te suradnja sa svim voditeljima službi u cilju osnaživanja timova. Bez prikladnog komuniciranja promjene se neće dogoditi. Evo, hvala vam lijepo. Bila zaista kratka.